Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije U korak s prirodom. Specijalizirano trgovačko društvo za promicanje novih tehnologija, inovacija i poduzetništva Osječki Terra Technopolis u međuvremenu je postao i sinonim za doprinos u brizi za okoliš. U tom smislu posebno se ističu projekti orijentirani na dizanje svijesti o važnosti cirkularne ekonomije od tvrtki do građana, nadalje projekti poboljšanja kompetencija ekoloških proizvođača, pa do projekata koji pomažu poduzetnicima u ciljanju na zeleno gospodarstvo. Vaš i naš gost danas je gospodin Ivan Štefanić, direktor Tehnologijsko-razvojnog centra Terra Technopolis. Pozdravit ćemo ga za koji trenutak. Gospodine Štefaniću, želimo vam dobrodošlicu u našoj emisiji. Drago nam je što ste unatoč brojnim obvezama našli vremena za nas. Kad je ekologija u pitanju, uvijek rado. Radi predodžbe, do koje mjere evo djelatnosti, aktivnosti i projekti Terra Technopolisa se orijentiraju prema tom uvjetno rečeno zelenome području? Ima vas u svim sferama poduzetništva, ali ovdje ste u zadnje vrijeme iznimno aktivni. Misija trgovačkog društva je iz početka bila sasvim jasno napisana. Podupiranje razvitka poduzetništva koje se temelji na znanju i tehnologiji. I iskreno rečeno, u ranoj fazi razvoja trgovačkog društva vodili smo računa više o poduzetničkim kompetencijama. No kako su se ekološki propisi postrožili, mnogi od naših klijenata su naišli na veliki problem koji su trebali riješiti. Sukladno tome i mi smo posvetili sve veću pažnju ekološkom aspektu poslovanja i trenutačno u našoj mapi projekata imamo tri ekološka projekta koje su u tri različite faze lanca dodane vrijednosti vezanog uz ekologiju. Što je zajedničko tim projektima? Vi ćete reći i kružno gospodarstvo i zelena ekonomija, jel? Točno. Projekt Moveco je prvi u lancu dodane vrijednosti. On ima za cilj promovirati informacije o konceptu cirkularne ekonomije, ali isto tako pružiti svim zainteresiranima, prije svega poduzetnicima, način za samoprocjenu vlastitog stanja i vlastitog poslovanja. Idemo najprije objasniti koncept cirkularne ekonomije. On je u suprotnosti sa konceptom linearne ekonomije, u kojemu iz okoliša uzimamo resurse, obrađujemo ih, proizvodimo finalne proizvode, a jednom, kad ih više ne trebamo, jednostavno ih odbacimo. Cirkularna ekonomija kaže ovako nećemo odmoći daleko zato što su resursi ograničeni, a populacija je sve brojnija. Idemo voditi više računa o resursima na način da sve ono što na kraju životnog vijeka do sada odbacujemo koristimo kao sirovinu u novom ciklusu za proizvodnju novih proizvoda. To znači u proizvodnji kao sirovine koristimo sve više sirovina iz postupka reciklaže, a sve više gotovih proizvoda i sve veći njihov dio nakon završenog životnog ciklusa se može reciklirati. Pobrinuli ste se da nam to i na praktičnom primjeru pokažete? Apsolutno. Koncept uopće nije kompliciran. U pitanju je bočica vode koja je u većini slučajeva iz materijala koji se zove PET. Etiketa je papir ili polipropilen, čep je polietilen visoke gustoće, eventualno sa nekim brtvenim materijalom. Za jednostavan proizvod upotrijebili smo 4 do 5 materijala i taj proizvod u konačnici, nakon konzumacije vode koja je u njemu, prilično komplicirano reciklirati. Svi čepovi imaju sigurnosnu brtvu kako bi konzumenti bili sigurni da neko nije otvarao bočicu prije njih. I onda u tom čepu ostane mali rub polietilena visoke gustoće koji komplicira reciklažu. Postoji sasvim jednostavno rješenje koje će omogućiti da taj sigurnosni prsten ostane vezan za tijelo čepa i kao takav ide u reciklažu zajedno sa čepom, što znači da je iscrpljivanje polietilena iz tog proizvoda puno veće, a reciklaža PET materijala jednostavnija zato što je on sam čišći. Kad je riječ o reciklaži, našli ste vi u svojoj svakodnevici i u praktičnom životu puno primjera i dobrih i loših. Možda još nekoliko njih možemo iskomentirati. Apsolutno. Danas. Primjer je
također materijala za pakiranje. Nekad su relativno maleni telefončići bili u velikim kutijama. U tim velikim kutijama znalo je biti uložaka od termoformirane plastike koji su bili čak čvrsto zaljepljeni za osnovnu kutiju i kao takvi opet komplicirani za reciklažu. Ekološki svjesni proizvođači vode računa o tome i pakiraju proizvode u minimalno nužne kutije koji i dalje štite proizvode od oštećivanja i isporučuju marketinšku poruku koju oni žele. Naravno, uz uvjet da ponovo ne napravimo korak nazad, pa da osnovni materijal koji je papir laminiramo tankim ili debelim slojem plastike i činimo ga ponovno kompliciranim za reciklažu. Znači, i sama veličina ambalaže može značajno doprinijeti manjem opterećivanju okoliša. Je li o tome mogu učiti korisnici vaših usluga kroz projekt Moveko? Apsolutno. Moveko je inače izuzetno velik projekt. Orijentiran je na područje koje predstavlja Dunavsku regiju Europske unije i mi smo u njemu punopravni partner. Ono što je meni posebno drago, mi smo kao punopravni partner bili u mogućnosti uključiti grad Osijek kao pridruženog partnera, kako bi onda zajedno sa našim suosnivačem i jedinicom lokalne samouprave u kojoj djelujemo uspješnije i učinkovitije promovirali koncept cirkularne ekonomije. Moveko proizvodi niz alata koji će pomoći u informiranju, ali i u procjeni aktualnog stanja svakog konkretnog poduzetnika. Svi alati, svi informativni materijali su dostupni na web stranicama projekta Moveko, a mi ih na web stranicama Tere zrcalimo. Kako neko može doći do tih alata, odnosno profitirati od tog projekta Moveko i koji su preduvjeti potrebni? Je li to uvjetuje išta? Preduvjeta nema. Europska komisija kroz projektni konzorcij plaća uporabu tih alata za sve njegove korisnike. No ja bih preporučio možda jedan neuobičajeni korak. Ako je u pitanju poduzetnik koji želi napraviti iskorak u područje cirkularne ekonomije, najbolje je zakazati konzultacije kako bi mu naš stručni tim pomogao u sagledavanju situacije na možda malo drugačiji način. Nezavisni par očiju uvijek vidi više nego sam poduzetnik. Oni su pod pritiskom rješavanja svakodnevnih problema i nemaju vremena možda za vizionarske iskorake koji ovaj čas ne izgledaju nužni, ali zapravo su ključni za opstanak. Ne imate povratne informacije od vaših korisnika tih usluga? Znate kako je, jednom kad isporučimo uslugu, nemamo obavezu naših korisnika da nas izvješćuju o implementaciji. Ali nemojmo zaboraviti, mi smo na početku lanca dodane vrijednosti. Promoviramo koncept, pomažemo u samoprocjeni, a tek sa sljedećim projektima smo u mogućnosti pružiti konkretnu pomoć. A to i radite? To i radimo. Time smo i došli do idućeg projekta. Time smo došli do projekta CatGate. CatGate traži objašnjenje što CAT zapravo znači. Uzmimo, na primjer, malog proizvođača sira ili uzmimo velikog proizvođača sira. On je jako dobar u tehnologiji mlijeka. No, u tehnologiji pakiranja ne nužno, u tehnologiji naprednih materijala ne nužno. U online distribuciji i web trgovini vjerojatno ne. Tu nam pomažu ključne razvojne tehnologije, a engleski akronim za to, Key Enabling Technology, je CAT. Europska komisija je definirala šest ključnih razvojnih tehnologija i koje definitivno procjenjuje da u srednjoj i jugoistočnoj Europi ne funkcioniraju dovoljno dobro. Mali i srednji poduzetnici u tom području se bore i sa osnovnim tehnologijama. Nemaju kontakt sa istraživačkim institutima. Projekt je zamišljen zapravo vrlo dobro. On će pomoći poduzetnicima iz 8 država u kojima se projekt provodi na način da ih spoji sa istraživačkim centrima koji mogu pomoći u implementaciji ključnih razvojnih tehnologija u njihovu osnovnu tehnologiju i proizvodnju koju sada imaju. Na taj način mi kao relejna točka za sve hrvatske poduzetnike, ne samo za istočnu Hrvatsku, smo u mogućnosti spajati naše poduzetnike sa institutima poput Jožef Stefan u Sloveniji, Zoltan Bey u Mađarskoj ili Joanneum u Austriji. Oni će u okviru projekta CAT dobiti vrlo pristojno rješenje za relativno maleni problem do vrijednosti 10.000 eura.
kroz ovaj projekt CatGate do 10.000 eura, je li? Da. To je vrijednost u naravi, tehnološki razvojni projekt koji će riješiti implementaciju ključnih razvojnih tehnologija u osnovnu tehnologiju. Respektabilan iznos za današnje prilike i na našem prostoru posebice, ali to može biti puno bolje. Ne samo da može, nego i je. Pobrinuli ste se zato u okviru jednog projekta za kojeg će se još puno čuti i kojemu će se rezultati i učinci tek mjeriti. Upravo tako. Sam iznos od 10.000 eura nije dovoljan za rješavanje velikih problema. Isto tako, ne možemo rješavati probleme u svim područjima ključnih razvojnih tehnologija. Zato je voditelj projekta Steinbeis Europa Centrum pokrenuo novu inicijativu i dobio odobrenje za realizaciju projekta u programu Obzor 2020, koji ima za cilj pomoći poduzetnicima u Dunavskoj regiji u implementaciji ključnih razvojnih tehnologija kojima se postiže veća učinkovitost i veći stupanj zaštite okoliša. Znači, u ovaj puta ključne razvojne tehnologije imaju strogo definiranu svrhu. Ti problemi mogu biti vezani za materijale, mogu biti vezani za procese proizvodnje i ono što je najvažnije, potpora u naravi kroz veliku, značajnu vreću mrežu razvojnih institucija od one koja je u projektu CatGate, mogu ići do iznosa od 50.000 eura. Kako? Koji put vodi do toga? Sasvim jednostavno. Ja bih ponovo predložio kratke konzultacije za sve zainteresirane poduzetnike, a onda jednostavno objasniti kako stvar ide. U 3 godine u koje provodimo projekt, 2018, 2019 i 2020, bit će objavljeno ukupno 8 mikronatječaja. 2 iz 2018 su gotovi, u 2019 imamo 4 natječaja, u 2020 imamo 2 natječaja. Ključna stvar koju moramo prepoznati vrlo brzo je koji problem rješavamo. Druga bitna stvar je što ćemo postići rješavanjem tog problema. Koje nove proizvode ili koje postojeće proizvode sa većim stupnjem ekološke svijesti plasiramo na tržište. A onda spajamo tog poduzetnika sa istraživačkim institutom koji će pružiti konkretno tehničko i tehnološko rješenje. Oni rade zajedno na pronalaženju rješenja i u konačnici poduzetnik dobiva izuzetno kvalitetno i potpuno rješenje za svoj tehnološki problem. A što mora dati? Mora sufinancirati projekt u iznosu do 30%, no izuzetno dobra odredba projekta CatGate je, to ne mora biti u novcu, to može biti u naravi, tako da se prethodni istraživački rezultati računaju kao sufinanciranje. U mnogim slučajevima staviti jednog ili dva čovjeka na realizaciju tog projekta sasvim je dovoljno da bi pokrilo traženo sufinanciranje projekta CatGate. Najbolje informirani i najbrži poduzetnici već su se tijekom 2018. javili na natječaj u okviru ovog projekta, ali i kroz 2019. rekli ste, gospodin Štefanić, 4 natječaja pripremate. Kad idu prvi? Tako je. Prvi natječaj je krajem siječnja, sljedeći je krajem travnja, treći je krajem srpnja i posljednji natječaj za 2019. godinu je kraj listopada. Ovi koji su se javili tijekom 2018. na natječaje, iz kakve naravi su djelatnosti njihove? Aplikanata iz Hrvatske nema mnogo. Iskreno rečeno... Ali tek su to bili i nekakvi... To je inicijalna faza projekta, tako je. Inače, za pripremu aplikacije potrebno je dosta vremena. Oni koji su teritorijalno udaljeni od nas u pravilu insistiraju na makar jedan sastanak, jedan na jedan osobno. To znači ili posjet u njihovom poduzeću ili dolazak u Terra Technopolis. Tako da to sasvim normalno za životni vijek implementacije jednog projekta treba vremena. Iskreno rečeno, vidljiva je i sinergija između tih projekata. Promoviranjem koncepta cirkularne ekonomije pronalazimo klijente koji su zainteresirani za popravljanje stanja u svom poslovanju. Ne bih rekao da su poduzetnici nesavjesni i da ne brinu o okolišu, ali to je zadatak koji oni ne mogu provesti samostalno. Oni u tome trebaju pomoć specijaliziranih potpornih institucija koje opet ne mogu same napraviti posao jer one trebaju pomoć specijaliziranih istraživačkih institucija. Dakle, to je cijela mreža ljudi koji pomažu poduzetnicima
u rješavanju problema koji je kompleksan. Tako da za sada implementacija ide dobro. Terra Technopolis zvuči mi kao da ste se doista već etablirali na tom polju i da poduzetnici prilikom prvog problema trebaju imati na pameti vašu adresu. Iskreno rečeno, u 2017. i 2018. dobili smo dvije izuzetno važne potvrde ispravnosti našeg razvojnog puta. 2017. mi smo bili nacionalni pobjednik u europskom natječaju European Entrepreneurship Promotion Award u kategoriji promicanje poduzetništva. I kao nacionalni pobjednik predstavljali smo Hrvatsku na europskom finalu u Talinu. 2018. godine pobjedili smo ponovo na tom natječaju u nacionalnoj fazi i predstavljali Hrvatsku u Gracu na europskom finalu, ali ovaj puta smo bili u drugoj kategoriji. Bili smo u kategoriji Investing in Entrepreneurial Skill, ulaganje u poduzetničke vještine. Samo sudjelovanje na tom natječaju znači da imate impresivan program. Pobjediti na nacionalnoj fazi definitivno je korak više. Ono što vidim kao izuzetno važno, mi smo izašli i izvan okvira Hrvatske. Po našoj metodologiji danas ide poduzetnička izobrazba i u Mađarskoj, i u Bosni i Hercegovini, i djelomično u Srbiji. Rekao bih, idemo u dobrom pravcu i napredujemo dobro. Poduzetnici s problemima na području ili pitanjima na području ekonomije mogu li vam se obratiti i mimo ovih projekata? Apsolutno. U konačnici možete biti ekološki najosvješteniji, ali ako niste dobro isplanirali poduzetničku stranu vašeg poslovanja, nećete napraviti veliki napredak. Potrebna je dovoljna količina kvalitetnog inputa s više strana. Ono što mi posebno dobro radimo je potpora u poslovnom planiranju. Razvili smo najprije aplikaciju za pisanje poslovnih planova na hrvatskom jeziku s projekcijama za 5 godina, a od ove godine imamo aplikaciju za pisanje poslovnih planova na engleskom jeziku, na hrvatskom jeziku i na mađarskom jeziku s projekcijama za 10 godina. Ta aplikacija se već koristi ne samo za potrebe hrvatskih poduzetnika, nego se koristi i na razini konzorcija programa Erasmus za mlade poduzetnike. Vjerujte mi, takav konzorcij ne bi uzeo aplikaciju da nije provjerena i da ne radi ono za što je napravljena i da ne radi to dobro. Da, iz poslovnog ste svijeta, a to je i negdje i naše područje kretanja, tako da ćete razumjeti predstojeću stanku. Slijedi naime minuta za našeg pokrovitelja. Još od prvih elektrana, kroz više od stoljeća napretka, donosimo svjetlost i toplinu u vaše domove. HEP. Više od struje. Vraćamo se u studio. Naš gost je gospodin Ivan Štefanić, inače direktor tehnologijsko-razvojnog centra Terra Technopolis. Pričamo o doprinosu ovoga centra zelenome gospodarstvu. Gospodine Štefanić, za ljude koji žele više od samo inicijalne informacije, gdje i kojim putem mogu redovito pratiti vaše aktivnosti i novitete? Ja se nadam da je ovo bila prigoda za prijem prve informacije. Najvažnije je ako smo prepoznali potencijal, ako smo našli sebe u konceptu cirkularne ekonomije, svakako krenuti korak dalje. Vidjeti možemo li uz pomoć složene mreže potpornih institucija napraviti bolji proizvod i manje opteretiti okoliš. Mi u tu svrhu imamo dvije redovite publikacije. To su izložbene novine koje izdajemo u elektronskom i tiskanom formatu, koje daju informacije o našem glavnom programu Budi uzor, koji je ove godine realiziran uspješno po 14. puta. Druga informacija je tiskana u novostima iz Ureda za transfer tehnologije, koje se tiska u mjesečnoj dinamici, samo u elektronskoj inačici, jer i mi smo veliki pobornici cirkularne ekonomije. Hvala vam na ovim informacijama i, kao što rekao ste, inicijalnima. Nadam se da ćemo se uskoro opet vidjeti, jer evo i preda mnom su neki novi projekti koji će biti interesantni ciljanim skupinama vaših korisnika i naših gledatelja. Vrlo rado. Hvala vam još jednom. Hvala i vama, poštovani, što ste bili s nama za 14 dana. Novo izdanje, budite i tada s nama. Doviđenja.